Ove se godine u osnovnoj školi Rivarela Novigrad po 34. put održala škola stvaralaštva Novigradsko proljeće darovitih učenika koji se u sklopu izvan nastavnih aktivnosti bave stvaralaštvom u jezično-umjetničkom području i učitelja koji su se istakli radom u jezično-umjetničkom području. Pogledajmo. Škola stvaralaštva otvorena je 19. ožujka, a trajati će sve do subote 25. ožujka. Organizatori Novigradskog proljeća su Ministarstvo znanosti i obrazovanja Republike Hrvatske i Agencija za odgoj i obrazovanje. Škola je koncipirana na isti način već 33 godine. Radi se u 21. paralelnoj radionici. Svake godine škola stvaralaštva ima zajedničku temu. Ove godine tema je svemir, nadam se da se to vidi iza mene na ovim plakatima. I dakle, radionice su jezično-umjetničkog područja u 4 grupe, riječ, zvuk, slika i pokret. Učenici dolaze iz cijele Hrvatske, njih je ove godine 276. Ovdje je s nama isto toliko voditelja koliko je radionica i 40 učitelja koje financira Agencija za odgoj i obrazovanje i koji će morati diseminirati na neki način u svoje nastavne procese ono što ovdje nauče. A cilj radionica je poticanje učenika na stvaralački rad po stručnim voditeljstvom. Radionice se održavaju jutro od 9 do 12 i popodne od 16 do 19 sati. Učenici ne prate nastavu na klasičan način kao što to čine u školama, a sa svojim voditeljima organiziraju stanke od stvaralaštva kada im to odgovara. Mogu se prijaviti potencijalno darovite, darovita djeca. Mi u sustavu hrvatskom obrazovnom sustavu naravno imamo stručne suradnike, pedagoge, psihologe koji mogu procjenjivati potencijalno darovitu djecu i darovitu. Može se prijaviti dijete u dogovoru sa svojim učiteljem koji ga može predložiti iz glazbene kulture, likovne kulture, hrvatskog jezika. Prijave su nam online, dakle djeca su morala, dakle osim onih osnovnih podataka o dobi, imenu, prezimenu, u školi, snimiti jedan video uradak kao motivacijski video zapis u kojem bi nam objasnili zašto oni žele doći u školu stvaralaštva, zašto im je tu mjesto i zašto baš njih trebamo odabrati. Na radionicama dolaze djeca iz cijele Hrvatske, a iza toga stoje velika organizacija i predanost Novigradske škole.